Nije dobro da zbog lokalne političke nestabilnosti trpe projekti važni za razvoj ovoga kraja. Jasno je iz Davora danas poručio ministar uprave Lovro Kuščević. Evo, danas sam imao priliku se upoznati sa svim razvojnim projektima koje provode općina Davor. Počeo se od škole, poslovne zone, općinske zgrade. Upoznali smo se sa projektima koje županija podupira ovdje općini Davor. I zaista mislim da općina Davor ima veliku perspektivu da u suradnji sa županijom, sa Vladom Republike Hrvatske realizira sve ove projekte kako bi i gospodarski podigli ovaj kraj i spriječili iseljavanje građana iz ovog kraja. Stoga vlada, istaknuo je ministar, ulaže značajne napore u ravnomjeran razvoj svih hrvatskih regija. Vlada Republike Hrvatske, konkretno Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo regionalnih razvoja, upravo ovih dana priprema velike natječaje na koje općina Davor i županija mogu aplicirati. Upravo zato je važno da se nastavi politički kontinuitet u općini Davor, da imamo tu političku stabilnost, jer pod ovakvim okolnostima, kad nemamo sastavljeno općinsko vijeće, nije moguće ni aplicirati na projekte, ugovarati sredstva, niti povlačiti ta sredstva. Pohvalio je i suradnju s Brodsko-posavskom županijom, koja također, kako je rekao, izdvaja značajna sredstva za niz projekata kako u Davoru, tako i u svim ostalim općinama te županije. Mislim da Brodsko-posavska županija zajedno sa svim općinama i evo i sa općinom Davora radi jedan dobar i kvalitetan posao. Tu je niz projekata koje Brodsko-posavska županija provodi na području općine Davor, to je i navodnjavanje u Orubici. Kreće i energetska obnova osnovne škole Matija Antura Jelković u Davoru. A upravo obnova davoračke škole vrijedne 3,7 milijuna kuna posebno raduje njezinu ravnateljicu. I ono što već svi znamo, sve škole od jeseni ulaze u projekt Škola za život. Nije dovoljna podrška samo našeg Ministarstva znanosti i obrazovanja, nego računam na podršku i županije i naravno općine Davor. Aktualni općinski načelnik ministra je upoznao i s drugim projektima vrijednim više od 28 milijuna kuna koje čekaju na početak realizacije. Poslovno gospodarska zona, dječji vrtić, multimedijska dvorana i nova zgrada općine, znači to su sve projekti koji su govoreni i bilo bi stvarno šteta, ogromna šteta za same Davor i Orubicu da ti projekti stanu ili da nas vrate korak unazad. Koraka unazad u Slavoniji više neće biti, uvjeren je ministar Kuščević. Slavonija je poslije Dalmacije moja najdraža regija. Evo, naročito kad vidim rijeku, kad vidim vodu, onda se osjećam skoro kao doma. Slavonija je prekrasna, općina Davor je prekrasna i ja vjerujem da će općina Davor nastaviti sa realizacijom svih svojih projekata. A među njima su i rekonstrukcija i obnova središnjega trga u Davoru i nova šetnica hrvatskih vitezova uz rijeku Savu, kojom je danas ministar prošetao i susreo sa smještanima.